Srpski književni klub Vihor iz Dervente osnovan je 5. septembra 1995. godine, a 20 dana kasnije izvršena je i registracija kluba u nadležnom sudu. Jubilarna 20-godišnjica idealna je prilika da se okupe članovi i da družeći se porazgovaraju o godinama zajedničkog rada i stvaralaštva u klubu koji je u proteklom razdoblju iznjedrio mnogo kvalitetnih književnika. I od tada klub pod ovim imenom, evo već 20 godina, djeluje stvaralački i na način da slavi lijepo pisanu riječ o mnogim stvaraocima koji su prošli i koji prolaze i koji ostaju u našem klubu. U svom 20-godišnjem postojanju i radu pod ovim imenom klub je brojao preko 35 članova. Predsjednik Srpskog književnog kluba Vihor Milorad Mićo Đurđević kaže da je ovaj klub organizator mnogih književnih manifestacija, kako u Derventi, tako i u okolnim mjestima. Postoje i statutom utvrđene tri veoma značajne manifestacije od koje bih istakao, a svake godine se dešavaju, od koje bih istakao pomen prvom predsjedniku Srpskog kulturnog prosvjetnog društva prosvjete Milovanu Bjeloševiću Belom, koji se održava u mjesecu maju. Prljača međunarodni pjesnički susreti koji su ove godine održani kao tradicionalni po 14. put i oktobarski dani kulture koji imaju svoju težinu i značaj u svim ovim godinama postojanja naše kluba. Članovi Srpskog književnog kluba Vihor većinom su opredjeljeni za stvaralaštvo u poeziji. Postoji preko 35 ostvarenja zbirki pjesama članova kluba u ovom periodu, a pjesme u zajedničkim zbirkama su zastupljene u preko 200 primjeraka različitih knjiga.